Minutom šutnje u spomen na gospođu Franu Bartolinčić, dugogodišnju djelatnicu hrvatskog dragovoljca, otvoreno je 18. kolo druge hrvatske nogometne lige. Dolazak druge momčadi Dinama u Siget bio je mamac i za gledateljstvo, pa se na tribinama športskog nogometnog centra Stjepan Spajić okupio solidan broj znatiželjnika. U prvih četvrt sata nogometa dragovoljce su ugušili svaku napadačku ambiciju kod gostiju, a prvi puta prijete preko Valentina Majstorovića. Kapetan Crnih uspjeva prokrčiti put, ali povratna lopta ne pronalazi njegove suigrače. Nije to bila jedina neiskorištena povratna lopta domaćeg kapetana, vidjeli smo jednu i u 16. minuti, s tim da komplimenti idu i Nikoli Krajinoviću zbog kvalitetnog proigravanja. Druga momčad Dinama budi se u 26. minuti. Debitant u veznom redu velšanin Robi Barton dobro upošljava još jednu prinovu, Damjana Daničića. Oštra lopta u peterac dolazi do Ilije Bagarića, ali ne i do Luke Kapitanovića. Kao da je to bila najava prilike koju gledamo minutu nakon. Kapitanović servira sve za Bagarića, međutim vratar dragovoljca Zvonimir Šubarić bilježi vrijednu intervenciju. Iz 27. minute idemo u 28. Bagarić koristi grešku domaćih i osvaja loptu. Barton se nudi kao ispomoć i još jednom pokazuje dobar osjećaj za dodavanje. Kapitanović je ciljao Filipa Jovičevića na drugoj vratnici, a dojma smo da je trebao ciljati u gol. Slijedio je novi interval igre bez uzbuđenja u završnim trećinama, sve do 43. minute kada uporni Majstorović izbija ispred Daničića, a lijevi bek Dinama ga reže unutar kaznenog prostora. Sudac Tino Krečak pokazuje na bijelu točku. Da ne bi bilo konfuzije, pogledajmo situaciju još jednom. Kapetan Crnih Majstorović je obično sigurna oklada s 11 metara, a tako je bilo i ovoga puta. Lovro Jurić je ostavljen bez izgleda. Kako je počelo prvo poluvrijeme, počinje i drugo, bez prevelikih uzbuđenja. Zatišje su tek nakratko prekinuli gosti ubačajem Luke Hujbera i udarcem Jovičevića mlađeg. U 65. minuti dragovoljac je blizu u dvostručenju prednosti. Točnije Amoateng, čiji udarac iz neposredne blizine odlazi u sloboštinu. Svakih 10 minuta nešto se dogodi. U 76. gosti traže kazneni udarac. Nakon zračnog duela Bagarića i Almeide, napadač Dinama pada na travnjak. Sukladno tehničkim mogućnostima pogledajmo situaciju još jednom. I tako smo stigli do prve minute sudačke nadoknade. Dinamova potjera za izjednačenjem otvara prostor za domaćina. Patrice Zungrana mogao je postati asistent da je Tin Matić uspio svladati Jurica. Dinamo je u 93. minuti pokušao nešto preko Hujbera na desnoj strani, ali poput svih povratnih lopti tog petka u Sigetu, niti ova nije ništa promijenila. Proljeće je očito uranilo u Sigetu. Druga pobjeda za hrvatski dragovoljac nakon stanke za skok na 8. mjesto pred gostovanje u Bijelome brdu. Dinamo 2 čeka novi tjedan na 7. poziciji, a u idućem kolu dočekat će u Krančevićevoj ulici momčad Sesveta. To je 7. pobjeda dragovoljca u 10 utakmica, sve sa 1 gol razlike i to je dokaz da su iskusni listi i da ovakve utakmice oni pokazuju da znaju igrati na rezultat, a mi igramo određenim dijelovima dobro, lijepo, ali još moramo naučiti igrati na rezultat, biti čvršći u određenim trenucima i nejednostavno poklanjati poklone protivnicima. Jako smo dobri na prvi 25 minuta, drugo malo energetski smo pali, ali to je normalno, vodite 1-0 pa očekujete da malo vrijeme prođe i sve, jer Dinamo je izrazito kvalitetan, tehnički odlična ekipa, teško je napraviti im pritisak jer brzo oslobađaju lopte, ali mislim sve u svemu zasluženo pobjeda. Još se nismo uigrali 100%, ali svake iz utakmice u utakmicu sve je bolje i bit će bolje i svima nam je drago što smo pobijedili, idemo tako nastaviti. Ovo je nama četvrta uzastopna pobjeda, deveta bez poraza, znači u 9 utakmica 6 pobjeda i 3 neriješene, vjerojatno bilo uvjerljivo prvi da je to krenulo u zadnje vrijeme. Ali, eto, idemo dalje, ide u Bsk Bijelo brdo, potući se, bit će teška utakmica, mali hendikep što je Vuco dobio treći žuti, tu smo malo na štoperva, ajmo reći, hendikepirani, ali eto, idemo po pobjedu i tamo, pa kako bude.